da li postoje programi koje finansira država i koji se odnose na međunarodnu saradnju, da li postoje neki fondovi kojima se može pristupiti nekim zajedničkim aplikacijama? Da, naravno, postoje fondove, postoje na federalnom nivou iz Department of State, također Department of Education, ali to svi su competitive. Znači, mora se napravi prijava, se objasni šta će biti doprinos, zašto je to dobro za Ameriku, zašto je to dobro za Srbiju, zašto je to dobro za saradnju Srbije i Amerike. Postoje prilike, ali treba se radi na tim prilikama. Postoje također prilike u okviru Ujedinjenih nacija i nisam toliko upoznat sa prilikama Evropske unije. Možda postoje i prilike tu. Ali ima dovoljno američkih prilika. Ne možemo samo da tražimo novac, treba da objasnimo kako će to da unapredi naše odnose, kako će to da unapredi nauku, kako će to da pomogne američkim studentima, kako će to da pomogne studentima u Srbiji.